Do ovog momenta je i vrapcima na grani poznata činjenica da je u javnosti splivala vest kako je bivša takmičarka elite, Angela Šparavalo, čitavu javnost šokirala oglašavanjem na društvenoj mreži Instagram. Ona je navela da ju je Bojana Pavlović ostavila na spavanju i pobegla, te je do Oskra skrinkala svoju, sada već navodno bivšu devojku, sada se tim povodom oglasila i Bojana Pavlović koja je ostala šokirana nakon što je pročitala prepiske. Ovo je skroz bolesno. Ja pojma nemam za to, nije bio ni dogovor, niti bilo šta. Otišla sam jer je devojka pravila scene, počela da udara glavom o zid, drala se, vrištala i jedva sam je smirila. Istina je da sam ja otišla dok je ona spavala, ali sam otišla zato što je pravila karambol, pa kao mi je pravila, grebala me, čupala. Tako da, to što piše u prepiskama za pljačkanje njene porodice, to se sa mnom nije dogovarala, to je laž, rekla je Bojana, pa nastavila vidite, ja imam informacije koje bi mogle da unište njenu poroducu, ali ja to neću da radim. Oni samo hoće medijsku pažnju, a ja ne želim da se upuštam u te boleštine. To što piše tu za nakiti to, to je samo njena osveta za to što sam je ostavila, ona to nije želela. Jedina istina je da je nama podrška slala pare preko Vesterna, ali ja to nisam želela da podižem, otrila je Bojana, prenosi informer.